call me a god. You call me a god. You call me a god. You call me a god. Let's go. U više navrata imali smo prilike vidjeti kako Bradley igra značajnu ulogu u ukrajinskom sukobu, pružajući ključnu podršku ukrajinskim snagama na bojištu. Naime, SAD je Ukrajini isporučila oko 190 ovih vozila, a među isporučenim inačicama nalaze se M2A2 i naprednija M2A2 ODS SA, koja je opremljena poboljšanim oklopom i digitalnim sustavima. Kada govorimo o uporabi, ukrajinske snage prvi put su upotrijebile Bradley u borbi tijekom protuofenzive u lipnju 2023. godine, kada su se pojavili određeni početni gubici zbog otpora ruskih snaga i postavljenih minskih polja. Ubrzo su počele stizati pohvale od strane posada i transportiranog pješaštva, koji su Bradley opisali kao izdržljivo i sposobno vozilo, jer mnogi ne bi preživjeli da se radilo o starijim sovjetskim vozilima. Međutim, intenzivna upotreba dovela je do značajnih gubitaka, te unatoč tome Bradley je ostao ključan element u ukrajinskoj strategiji, pružajući vrijednu kombinaciju mobilnosti, vatrene moći i zaštite u sukobu s ruskim snagama. Pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu Chronophore. U nastavku videa pogledamo nedavno objavljenu analizu ovog borbenog vozila pješaštva od strane ruskih stručnjaka i poslušajmo njihovu analizu. Pozivam vas stoga da ostanete do kraja videa kako bi kasnije u komentarima rekli svoje mišljenje. Rusija je objavila rezultate istraživanja borbenog vozila pješaštva u inačici M2A2 ODS SA zarobljenog od strane ukrajinskih snaga. Istraživanje pod nazivom Rezultati istraživačkih testova BMP-a Bradley, koje su proveli izvjesni Mušin i Konjučenko, objavio je analitičar Andrij Tarasenko na svom Telegram kanalu. Ispitivanje je provedeno u 38. istraživačkom institutu oklopnih vozila u Kubinki, blizu Moskve. Unatoč određenim tehničkim netočnostima u dokumentu, autori zaključuju kako M2A2 ODS SA ima značajne prednosti u odnosu na BMP-3. Tarasenko je te nalaze opisao kao neuspjeh sovjetskog i ruskog pristupa dizajnu borbenih vozila pješaštva. U svome izvješću tako navode kako borbeno vozilo pješaštva Bradley pruža bolju zaštitu od vatrenog oružja i fragmenata granata u usporedbi s BMP-3. Također ima poboljšanu otpornost na mine, zahvaljujući dvostrukom aluminijskom i čeličnom dnu trupa, polimernoj oblozi protiv mina te sjedalima koja apsorbiraju udarce za desantne trupe koje se nalaze u transportnom dijelu. Prema brojnim izvješćima kojima smo svjedočili na raznim portalima, posada i pješaštvo koje vrši desant iz ovog vozila preživjeli su eksploziju protutenkovske mine bez ozljeda ili potresa mozga. Bočni oklop vozila pruža zaštitu od streljiva kalibra 30 mm, kojom prilikom je navedeno streljivo oznake 3UBR6, no ranjiv je za ono oznake 3UBR8. Nadalje navode kako prednji oklop može izdržati pogodke streljiva kalibra 30 mm oznake UBR8, pružajući tako jaču zaštitu od prednjeg dijela BMP-3. Prednji dio s blokovima reaktivnog oklopa može izdržati kumulativne naboje protuoklopnih projektila oznaka PG9VS i PG7VL, a u slučaju bočnog oklopa isti je učinkovit protiv PG9VS, ali ne i protiv PG7VL. Također su dokumentirani slučajevi u kojima je reaktivni oklop Bradleya apsorbirao udare protutenkovskih projektila. Istraživanje je pokazalo da M2A2 ODS SA ima veću vatrenu moć od BMP-3. Naime, preciznost njegovog automatskog topa M242 kalibra 25 mm navodno je dvostruko veća od topova 2A42 i 2A72 kalibra 30 mm na BMP-3, što poboljšava njegov efektivni domet. Njegovi podkalibarni probojni projektili navodno prodiru dvostruko više oklopa od streljiva kalibra 30 mm oznake 3UBR8, koji se koriste u ruskim borbenim vozilima pješaštva. Bradley se također smatra superiornijim u pogledu održavanja, jer njegov dizajn omogućuje lakši pristup motoru, kupoli i glavnom topu, smanjujući vrijeme rada za rutinske popravke. Međutim, ruski BMP-3 ima bolju mobilnost, domet i sposobnost kretanja izvan ceste, te može djelovati na vodi, značajke koje nedostaju Bradleyu. Što se tiče udobnosti posade i unutarnjeg rasporeda, Bradley je bolje dizajniran, jer ima više unutarnjeg prostora, stražnju rampu za iskrcaj pješaštva i nema strukturne prepreke između ciljača i zapovjednika, omogućujući lakše kretanje unutar vozila. Studija je predložila nekoliko preporuka za poboljšanje trenutnih i budućih inačica ruskih oklopnih vozila,
sa naglaskom na zaštitu gdje se preporučuje ugradnju zaštitnih panela i to posebno na prednjoj strani vozila radi povećane zaštite od protutenkovskih vođenih projektila. Tarasenko je napomenuo da su zabrinutosti o nedostatnosti ruskih borbenih vozila pješaštva prisutne već godinama, iako je to već odavno poznato. Na prostorima bivše Jugoslavije nalazilo se i još uvijek se koristi slično, ali ne i isto vozilo koje nalikuje sovjetskom vozilu BMP-1, a radi se o borbenom vozilu pješaštva M80A. Naime, ovo vozilo je najčešće borbeno vozilo u sastavu vojske Srbije, a upravo Republika Srbija se odlučila na modernizaciju radi poboljšanja postojećih mogućnosti. M80AB1 je opremljen modularnim oklopom od kompozitnog materijala, a osnovni oklop je ojačan. I navodno su na taj način poboljšane performanse motora kako vozilo ne bi izgubilo pokretljivost zbog veće težine. AB1 ima top od 30 mm za razliku od verzije A koja ima top od 20 mm. Automatski bacač granata za djelovanje putanjom umetanja, što je novost za BVP, kao i moderniziranu verziju protutenkovske rakete Maljutka 2T5 s dometom od 5 km. Kupola ima znatno jači elektromotor, tako da se povećanje težine uslijed ugradnje novog oružja ne osjeća i omogućuje stabilizaciju za pucanje u pokretu, a ugrađen je i novi optoelektronički sustav s termovizijom koji pokriva krajnje domete novog oružja. Navedimo još kako po određenim analizama modernizacija vozila nije poštovala pravilo izbjegavanja negativnih kutova na kupoli, što može dovesti do odbijanja projektila prema gornjoj ploči vozila i smanjiti sigurnost posade. Dodavanje oklopnih ploča značajno je povećalo težinu vozila, što može smanjiti pokretljivost ako nije ugrađen snažniji motor. Povećana masa također negativno utječe na okretnost i stabilnost, jer zahtijeva veću snagu motora za manevriranje te dodatno opterećuje amortizere. Osim toga, uklanjanje odbojnika na gusjenicama onemogućilo je plovnost vozila, a potencijalno rješenje poput ugradnje turbine nije implementirano. Oklopne ploče također otežavaju osnovno održavanje i zamjenu gusjenica, što može stvoriti ozbiljnije logističke probleme na terenu. Konačno, verzija AB1 nema sustave aktivne zaštite, poput ometanja laserskog navođenja i obrambenih mehanizama protiv dolaznih projektila, što dodatno smanjuje sposobnost preživljavanja vozila u borbenim uvjetima. Tijekom mjeseca listopada 2024. godine provedena su prva uspješna testiranja borbenih vozila pješaštva Bradley, a provedena su na tvorničkom poligonu Kindrovo tvrtke Đuro Đaković kod Slavonskog Broda te na vojnom poligonu Gašinci kod Đakova. Testiranja su obuhvatila provjeru različitih podsustava vozila, uključujući vožnju u zahtjevnim uvjetima i testiranje oružnih sustava tijekom dana i noći. Na tenkovskom strelištu na Gašincima stručnjaci iz američkih tvrtki uključenih u projekt provodili su gađanja bojnim streljivom. Od ukupno 80 vozila Bradley koja su stigla u Hrvatsku, 44 se trenutno nalaze na remontu u tvrtki Đuro Đaković. A bojna Sokolovi gardijske oklopno mehanizirane brigade Hrvatske kopnene vojske trebala bi biti potpuno opremljena Bradley vozilima do kraja 2026. godine. Opremanjem Hrvatske vojske ovim vozilima povećavaju se sposobnosti Hrvatske kopnene vojske i omogućava ispunjavanje traženih NATO-vih ciljeva sposobnosti. U komentarima napišite svoje mišljenje na ovu, prijedloge za nove teme i vidimo se u nekim od sljedećih videa. Ako još niste, pogledajte moja ostala videa. Hvala vam na gledanju.